Kada je prije nekoliko dana prvi čovjek vlade Duško Marković u parlamentu odgovarao na pitanje Miodraga Lekića šta namjerava da uradi kako bi se u društvu pokrenuo dijalog nakon afere Koverta, on je podsjetio na model prelazne vlade iz 2016. i to je izgledalo ovako. Imamo mogućnost da taj model pretvorimo u održiv politički pristup. Hajmo da se vratimo tome. Ali ne možete, ja čujem ovih dana nikad sa DPS-u. Nikad dok je Milo Đukanović predsjednik DPS, pa neće nama političke partije nastale prije 10-15 dana ili dvije godine, nije bitno određivati ko će nam biti predsjednik stranke. Objasnite vašim kolegama u opoziciji da dijaloga i kompromisa nema bez Demokratske partije socijalista. Predsjednik države i prvi čovjek DPS-a danas kaže kako Marković opoziciji nije ponudio prelaznu vladu, već ih pozvao na dijalog. Siguran sam da sa premijerom Markovićem imam potpuno saglasan stav o ovom pitanju koje ste postavili, ali sam jednako tako siguran da je dio medija, rekao bih, nedovoljno precizno protumačio ono što je premijer Marković kazao. Premijer Marković je naravno u parlamentu samo ponovo pozvao na dijalog. Dakle, mi smo vrlo istrajni u tom pozivu da razgovaramo i sa našom političkom konkurencijom. Dakle, njegov poziv se nije odnosio ni na kakav poziv u prelaznu vladu. Đukanović je istakao kako su i on i Marković više puta tokom političke krize opoziciju pozivali na dijalog kao i nakon građanskih protesta, ali su to oni odbijali tražeći isključivo ostavke. Ponovio je da su u DPS-u rezervisani prema ideji prelazne vlade jer se opozicija, kako je rekao, nakon izbora ne pridržava obaveze da će priznati rezultate. Opozicija odbija da se suoči sa svojim likom u ogledalu, odbija da se suoči sa političkom realnošću, pribjegava opstrukciji institucija i opstrukciji političkog i demokratskog života u Crnoj Gori i onda se, naravno, uoči izbora pojave spasioci sa formulama dajmo prelaznu vladu da još malo popravimo svoj značaj jer ne odgovara nam to što imamo rating 3% ili nešto ispod 3%, pa bismo sad htjeli da zadržimo svoj privid o većem političkom značaju i još ako bi kako moglo da posle nema ni izbora, nego da prelazna vlada nastavi, ako je moguće, traje cijeli vijek. E pa ne može, jer bi to bilo mimo zdravog razuma. Predsjednik, kako kaže, nije stigao ovih dana da sagleda propise o kandidaturi za predsjednika Vrhovnog suda, dodajući kako je pročitao mišljenja dijela pravničke javnosti da eventualni izbor Vesne Medenice treći put na tu poziciju smatra protivustavnim. Moram da kažem da zaista sam zaboravio na norme koje uređuju to pitanje. Nije sam stigao usred drugih obaveza da ovih dana provjerim kako stvari stoje, ali to je najmanje važno. Ubijeđen sam da pravosudni savjet, dakle u kojem sjede ljudi koji su odgovorni za taj proces, će nesumnjivo tačno protumačiti ono što je pravna norma. Upitan zna li kao neko ko je na funkcijama predsjednika države ili vlade šta je Zoran Lazović, koji je izabran za pomoćnika direktora policije, svojevremeno kao pripadnik Agencije za nacionalnu bezbjednost radio na svadbi bezbjednosno interesantne osobe Safeta Kalića, Đukanović je odgovorio kako misli da je tu sve jasno. Odavno, više mogu sjetiti kada, je Agencija za nacionalnu bezbjednost dala svoje objašnjenje. Gospodin Lazović je bio na tom događaju po zadatku službe. Treba li tu šta dodatno tumačenje? Da li je to čudno da sve službe rade i takve poslove i da se u ime službe neko mora pojaviti na onim događajima koji su interesantni dijelovima sistema koji se bavi pitanjima nacionalne bezbjednosti? Lazović je prije dva dana izabran za pomoćnika direktora policije za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, što su oštro kritikovale neke opozicione partije i nevladine organizacije, podsjećajući da se on u jednoj prošlogodišnjoj optužnici specijalnog državnog tužilaštva pominje zbog bliskosti kavačkom klanu.